Tried to stay sober, tried to stay clean. Like me when it's over. I bok smo ljudi, dobrodošli u novu epizodu na mom kanalu. Danas, mislim neki u sljedećem epizodu ćemo igrati još Minecrafta. Danas ću vas naučiti kako koordinate, kako upaliti koordinate. Da vidite, na primjer, kopati dijamanti i takve stvari. Naravno, ako vam se video svidi, like, share, subscribe. Ja vam idem sad pokazati. Znači, prvo će trebati otići u settings. Kliknite na ovo za PlayStation. Options. Odete na settings. Zatim to možete napraviti prije nego što napraviti svijet, ali ja sam to tek sad sjetio. Odete na game, to ostavite, sad idete dolje. Prije survival, na to ja igram inače. Sad ovo je show coordinates. To sa x, krug i ovog, opa. Sam piše, pogledajte, dok se mičem. I na 11. levelu i ispod se nalaze dijamanti. Eto. To je to. Ako vam se video svidio, to je ako sam pomogao bar malo, ostavite like, šerajte s prijateljima, subscribe-ajte se. Me se vidimo u nekoj sljedećoj epizodi. Sada, čao!